nalazi ovdje, osobito oni koji jesu u EU, razumiju da se time otvara jedan novi prozor za Hrvatsku, dvije dodatne pozitivne reference, pozitivne legitimacije koje će privući i brojne ulagače u Hrvatsku nakon toga, a naravno i brojne turiste i olakšati dolazak u Hrvatsku, što naravno svi itekako žele i oni su itekako svjesni i zadovoljni izvrsnih rezultata u ovoj turističkoj sezoni. Razgovarali smo i mjerama koje vlada poduzela kako bi ublažila ove brojne prijetnje inflatornih pritisaka i olakšala našim građanima energetsku situaciju sa ograničavanjem cijena plina, cijena struje. Mogu reći da je hrvatski paket mjera itekako, možemo reći, gledan, analiziran, pa i u nekim slučajevima primijenjen model i u drugim zemljama, jer su vidjeli da smo našli dobar način kako da se ublaži ono što bi se dogodilo da mjera vlade nije bilo i pogledu računa za plin. Tako da je današnji sastanak vrlo dobar, odlični odnosi sa Češkom, ali i svim drugim europskim veleposlanicima ovdje u Hrvatskoj. Vidjeli smo da je otima u Srbiji, vidjeli smo danas počelo ročište, zatim je odgođeno. Koje konkretne poteze sada Hrvatska povlači prema Srbiji, ali i prema zaštiti pilota, što zapravo sada s vaše strane možete napraviti? Stvar je vrlo jasna od početka. Za nas je to nepostojeći proces, to je farsa, to je politički proces, orkestriran 27 godina kasnije. Srbija sama donese zakon da proširi svoju jurisdikciju, pa onda poduzima procese bez da ikoga notificira na vrijeme o čemu se radi. Za navodna djela počinjena na teritoriju van Srbije od ljudi koji nisu srpski državljani. Dakle, za nas to jednostavno ne postoji, koliko sam čuo od ministra pravosuđa, nisam imao vremena zbog posla pratiti detalje, već i ove same prve izjave koje smo čuli u vezi tog procesa, odnosno njegove odgode upućuju na jednu farsu u kojoj niti piloti, niti hrvatska država neće biti nekakav statist, nekakav diplomat. Dakle, do današnjeg dana službena optužnica u Hrvatsku nije stigla? Nikada ništa niste stigla? Ne bitno, za nas to ne postoji. Dakle, to je vrlo važno da to razumijemo. Za nas taj proces ne postoji, ako vi hoćete to prenositi, možete. Što ako presuda bude pravomoćna, zaista piloti budu osuđeni? Ništa. Za njih ta presuda ne postoji. Znači, živi tamo u srpskom pravosudnom sustavu, orkestriranom procesu političkog progona 27 godina kasnije. Sportiri ovaj vikend dolazi u Vukovar, treba li se po vama pokloniti žrtvama na Ovčari? Pa što se tiče posjeta patrijarha Srpske pravoslavne crkve Porfirija, on dolazi u Vukovar, koliko ja razumijem, on dolazi tamo na otvorenje crkve Svetoga Nikole. Ne znam detalje njegovog posjeta, koliko ja razumijem, koliko smo uspjeli ga zabrati, on planira kazati nešto, što će on tomu tamo točno kazati i kako će to biti, to je ono, ne znam. Stižu kritike iz Domovinskog pokreta da je to čista provokacija, da se moralo odgoditi barem za 7 dana. Je li to... Gledajte, ja znam da je to obljetnica pobjede Blage Zadre, koju izuzetno poštujemo kao hrvatskog branitelja, kao jednog od heroja Vukovara, nije Hrvatska birala taj datum, nije vlada imala s tim ništa, to su stvari koje su djelazili na razini crkve, na razini obnove crkve tamo. Ne bih rekao da je to na bilo koji način vezano za nas. Ja mislim da nije prvi put, evo zadnjih nekoliko mjeseci, da je Porfirije bio u Hrvatskoj, bio više puta, da li je datum idealan ili ne. Ja mislim da što god bliže bi došli obljetnici Vukovara, da bi bilo gore. Pozdrav sam u to vam govori o prisnosti i bliskosti. Zato to nenormalno ponašanje koje pratimo već 2 godine, koje zagađuje političku kulturu Hrvatske, medijski prostor, javni prostor, stavlja cijeli diskurs na jedan nivo na koji smo se, nažalost, dijelom navikli, koji je opretan, koji je odvratan, koji je nepristojan, koji je nekulturan, koji nije nikakva provokacija, nego jednostavno primjena strategije napadni, umjesto da se braniš, jer njegovo nenormalno ponašanje dati na uvičenja Kovačića, s kojim vlada nema ništa, s kojim HDZ nema ništa, nek se žao mi dobro. Jedan i drugi. A što oni radi? Dakle, gdje je ta sprega jataka? Dakle, vrlo jednostavno. Kovačević od sada, Milanović i Mališani, to su ova ekipa za pregled iz Mosta, medicinski pregled, koriste na ovim raznim tijelima u Saboru, ne bili ga nadobili, ili on sam, kad ide nešto reći
što je bilo prije naše vlade, onda ga utišavaju. To nisam ne znao da sam bio upravo. Pa onda miču temu. Dakle, to ne odgovara. Što ne odgovara, nemoj govoriti što nam odgovara oportunistički govori. Da bi učinio što? Dakle, on želi u sprezi sa svojim jatacima, Milanovićem i drugima, točno znamo koji su njih jako puno, a gro tih je isto tako odlazio u bužu, da ždere i da pije, to isto je buži Slavonaca, navodno nisu Slavonci, iz medija naročito, pitajte koliko je vaših kolega bilo tamo na besplatnom javnom priču, zašto? Sto sve neki energetski stručnjaci, sumer. Kako se to zove? Da, malo to istražite koliko ljudi odlazilo u bužu i zašto. Vrlo bitan je. Nevezano od tri ministra, ali tamo nisu prilogni, a ni oni nisu prilogni. Sad, što se tiče dalje situacije, njegova je agenda, dakle Kovačević, da sada radi najgore protiv njega. Dakle, jedan nebitan tip koji je utrivljenik, optuženik, koji je učinio ozbiljna kaznena djela, koji slijedi postupak, ne bi li onda ja reagirao na njega, pa onda on vode u doslovku sa svojim spregom i jatacima da se brani da je riječ o političkom problemu. To je agenda. A da s obzirom na dugotrajnost postupaka u Hrvatskoj, možda čeka neka bolja vremena, gdje će doći neki na vlast koji neće biti takvi prema DORH-u kao što smo mi kad je borba protiv korupcije, a to je da je DORH neovisan, da je samostalan i da djeluje sukladno zakonu, nego će možda reći, kao što bi možda ovi neki tirani iz Kragujevca i njima slični, ovi koji žure jesti i piti, mahom piti u te buže, rekli nekim šefovima DORH-a, halo, stani, taj je naš, taj je nama učinio puno, taj je rušio HDZ, možda njega treba pustiti. Dakle, to vam je agenda, to je jasno ko da. To je cijela agenda, unaprijed pripremljena politička sprega i pravna sprega i komunikacijska sprega. Dakle, oni su... Ja sam moram priznat sad da mi je Marko skrenuo pozornost na to pogledao tu snimku, ja ne bih baš tamo da vam neko govori. A vidi se da neko pa odgurno je. A rekao je da uopće... Ne znam da li ga odgurno, da li ga odreku. Vi to tako detaljno, vi ste mladi, pa vidite bolje od mene. Ono što ja vidim da njemu neko bacio čašu u glavu. Prema tome, ako je dobio čašu u glavu, a nije, ne vidim da je baš ne tamo započeo nekakvu veliku kavansku tuču. To mi se nije baš i neko. Dobro, ali slučaj je da uopće nije. Da, on je rekao da uopće nije sudjelovao u tome, da je on samo bio žrtva. Pa to ću ispitati. Ne, netko odjednom došao. Da, u slučaju da se pokaže da on zbilja sudjelovao u tome, hoće li biti sankcioniran? To ću ispitati policiju. Ja mislim da u svakom slučaju nije dobro da se to dogodilo, niti uopće ja sam to rekao otvoreno, nego samo to nije situacija u kojoj se čovjek na toj dužnosti treba naći. Hoće li biti kako sankcioniran u stranci? Ne vidim još da smo u fazi da treba biti sankcioniran u stranci. Ono što je dobro da policija utvrdi sve što se dogodilo, a to da je on dobio u nekom kafiću usred Varaždina čašu u glavu, to nije baš dobro. Prije svega za onoga koji je bacio čašu, ne vidim da on nekoga udario, niti da nešto bacio. Imate li